Dalje, mogućnost žene od razloga, znači da čovjek nakon, jel, koji će biti pravedan. Jer, braći, ima hadis poslanika, sa osam vjerodostojan, kaže Ibn Hadžer, Fetul Bari, da je vjerodostojan, i šejh Albani kaže da je vjerodostojan, da je poslanik, sa osam, rekao, ko bude imao dvije žene, a bude nepraveden među njima, doći na sudnji dan, a jedan njegov dio visi, pola ga visi. Vuče se po zemlji već kako će biti, Allah zna, kao dokaz mu da je bio šta? Nepravedan. Znači, jedan dio sebe kao da je šta? Bacio sebi pod noge. To će biti dokaz njegove nepravde. Kao što će biti proživljeni oholnici na sudnjem danu, poput atoma mali, da ih ljudi gaze nogama. Znači, biva čovjek na sudnjem danu nagrađen suprotno onome kako je postupao ovdje na sudnjem danu. Na ovome svijetu, prosite. Na ovome svijetu su bio ohol, velik, i izdizao se iznad ljudi, ponižavao druge, e sad se na sudnjem danu imanje te ljudi gaze. Tako je ovdje. Bio nepravedan prema ženama, na sudnjem danu imaš, znači šta? Imaš kaznu, znači sa, jeli, sa iste strane.